Za plazma torta sastojci potrebno je 600 g mlevenog plazma keksa 200 ml soka od naranče 300 g žele bombona 150 g milka čokolade 150 g prah šećera 250 g margarina priprema isetkati žele bombone i čokoladu. Umutiti prah šećer sa margarinom pa dodati keks i sok. Sve dobro izraditi. Dodati žele bombone i čokoladu i sjediniti. Oblikovati smesu pa je dekorisati po želji. Ostaviti da odstoji nekoliko sati u frižideru pa služiti. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.